Božiću svoga djetinjstva, o glumcima u svojoj obitelji i o svojoj obitelji poniklojoj unutar zidina grada Dubrovnika, na svoj osebujan način u presici s Biljanom Pavlović razgovara glumica Perica Martinović. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobrodošli poštovani gledatelji u ovom blagdanskom ozračju u novu presicu nove teme s naglaskom na Božić. Dobrodošlicu želimo vama, ostanite s nama do kraja emisije i vašoj i našoj cijenjenoj gošći. S nama je, kao što ste čuli iz uvoda, filmska, kazališna, dramska umjetnica gospođa Perica Martinović. Dobro večer, dobro nam došli. Dobar večer vama i svim gledateljima drage Vinkovačke televizije. Kako bi rekli, gospođa, jel tako? Gospođa. Iznena mi je čast baš da sam vaša gošća u ovo predblagdansko raspoloženje. Da. Palimo treću adventsku svijeću. U Vukovaru smo. Gdje razgovaramo. I to mi je velika čast i za mene kao predsjednicu Hrvatskog društva dramskih umjetnika i za sve moje članove, a sad nam je pristupio jedan mladi glumac, dakle točno brojimo 1100 članova. Članova, velika obitelj. Velika smo obitelj i zajedno smo i borimo se za svoja prava. Malo ćemo kasnije tijekom emisije, naravno i o društvu. Uvodno ćemo, rekli smo, posvetit ću malo i ovu emisiju Božiću. Božić vaše mladosti, što je najupečatljivije ostalo vama u sjećanju? Dubrovnik kao grad koji me označio, grad u kojem se poželi čovjek roditi, u jednoj katoličkoj obitelji sam rođena, u jednoj kući koji je bio zapravo dvorac Vlastele Gradi u samim zidinama. Dobila sam ime po mojoj baki koja se zvala Perica. Dakle, jedna tradicionalna katolička hrvatska obitelj. I naravno da nam je Božić uz Uskrs značio najviše na svijetu. Sjećam se svakoga Božića svog života u tom predivnom ozračju. Sjećam se jelke koje su stizale od naših prijatelja jedne hrvatske familije iz Sarajeva, Hutereri, koji je onda dolazio na krovu nekih autobusa u ono vrijeme kad nije bilo tako jednostavno. Ali ne samo to kičenje, ta izvanska forma, nego duh u mojoj obitelji je bio pravi. Kako ste se pripremali za Božić? Pripremali smo se naravno duhovno, prvenstveno moleći, idući na ponočke i onda kad to nije bilo popularno. Međutim, u našoj familiji to uvijek bilo popularno i bez toga se nije moglo. Kojoj crkvi u Dubrovniku ste pripadali? Apsolutno, ovako u gradu, naravno, kako ima čovjek svoje odrastanje. Najprije sam s babom za ruku išla na ponočke u Gospu. To je velika crkva koja je ujedno i katedrala dubrovačka. Nakon toga, po nekom svom izboru, išli smo jednu malu crkvicu na groblju Danče, koja je ovako blizu mora, gdje je romantično i to nam je bilo zanimljivo. U gimnaziji smo išli kod Dominikanaca zato što je tamo bila ponočka sa pjevanjem, gdje je dobar dio iz Simfonijskog dubrovačkog orkestra svirao, prekrasni zborovi u kome sam ja pjevala i naravno u Male Braće. Dakle, to je sve... Svako razdoblje imalo svoje. Svako razdoblje imalo svoje. I dan danas ne propuštam ponočku i kad god sam u mogućnosti da budem sa svojim roditeljima, evo ja konkretno sutra putujem za Dubrovnik i beskrajno sam radosna da sam ove godine mogla uhvatiti toliko slobodnog vremena da ću biti s njima i za Božić i za Novu godinu. Da. Kako je bilo darivanje? Danas nam nekako Božić je manje više, pogotovo ovaj advent koji tako dugo traje i sav je u tom nekom blještavilu, tako sigurno nije bilo. Da. Pretvorilo se, ja sam sad naravno iz Zagreba došla i stvarno taj advent u Zagrebu je prekrasan toliko što je jako puno ljudi, ali se za moj ukus recimo malo previše svelo to na te kućice, na hranu, na piće, na shopping. To kao da je cijeli grad poludio, što mislim da je turizam dobro, ali pitanje je
da li čovjeku preostaje dovoljno vremena za neku duhovnost, za neko čišćenje samoga sebe, za neku pravi duh taj familije, da li je čovjeku u tom cijeloj gužvi ostane vremena za to. U svakom slučaju ja se nadam da ostaje i nemam ništa protiv toga, ali recimo pretjerali su, na primjer, ispred prve nacionalne kuće Hrvatskog narodnog kazališta, isto tamo imate čak brdo tih kućica, pa kad neko ide gledati Orašara, prolazi kroz miris tih kobasica neprekidno. Mislim, što baš i nije baš potrebno po meni ta količina. U Dubrovniku mog djetinjstva potpuno drugačije. Ta skromnost jedna koja je bila u mome odgoju cijele moje generacije. Međutim, to badnje veče je bilo kad se ide na ponoćku. Niste mogli sresti ni jednog gimnazijalca, ni jednog srednjoškolca, ni jednog čovjeka koji nije, bez obzira koja je temperatura vani bila, bio u odijelu s kravatom. Kroz sva ona vremena kad nije, rekla sam, bilo popularno ići na ponoćku. A što se tiče moga djetinjstva, u Dubrovniku vam je jedan divni običaj bio kolendavanja. Što je to u nas bilo kolendavanje? Mi smo jedna grupica nas djece iz Nikole Božidarevića, dakle, tako se zvala moja ulica gdje sam provela gro svog života u Dubrovniku, smo zvonili ili kucali po kućama i slijedilo je kolendavanje. Dakle, kao čestitari. Pjesma, čestitari koji hodaju od vrata do vrata, pozvonimo, dobra večer, mi kucamo, badnje večer čestitamo, došli smo vam kolendati, vašem dvoru hvale dati. Ođe, ođe, na zdravlje vam, badnja večer dođe. I tako dalje. I sad onda, kad otpjevamo to, onda ide: neće gospođa neharna biti, kolendar ima ne udjeliti. Onda su se vrata otvarala i to što bi nama udjelili kao kolendarima, to su bile jabuke. Tu i tamo neko koji je imao ondašnji dinar ili nešto. Uglavnom bili su to bomboni, prvi put pakirani, to kad se sad sjetim tog jezivog okusa čistog šećera, u jedne šarene papiriće koji su se bljesili s kime smo u nedostatku ovih baluna kitili bor. Bilo je takve jedne skromnosti, ali takvog divnog veselja. I onda bi obilazili kuće, ali recimo bila je jedna i nepodopštine kad smo radili kao djeca, male nepodopštine, kad recimo bi se pravili, na primjer, jer su im dolazili po redu, to već je 15. kolendari, ono, ljudi možda su imali svog posla, nisu baš bili, ono, nisu više imali što dat 15. kolendaru i onda bi mi opet kucali, pjevali do besvijesti, kad se ovi ne bi javili, onda smo na brzinu otpjevali: ispred kuće drvo loza, u kući gospođa koza iz Brisa. Evo, to su bile naše ono velike nepodopštine koje smo tada radili. Ta stara kolenda i do dana danas se održala i do dan danas recimo Maestrali, ta klapa i klapa Linđovci i Linđo obilaze sve kafiće i dolaze i svugdje su počašćeni od naših dubrovačkih ugostitelja, kap pića, malo smokava, malo oraha, to je suhi smokve, orasi, tako, skromnosti, te prikle koji su simbol, recimo, moga Dubrovnika. Evo. Ali nije bilo ručka, naravno, samo da to završim, ispred koji se nije, naravno, baba kao prva i kao najstarija i kao glava kuće. Ja kažem, matrijarhat je uvijek održao ovu našu hrvatsku domovinu, je uvijek prva molila i onda se tek sjelo i jelo za stolom. Da. Ali tko želi i danas dio toga duha, naravno, njeguje i dalje održava, tko želi, naravno, bez obzira na svu komercijalizaciju. Naravno, u Dubrovniku je to održano i krcate je stradovni, krcate su ulice grada. Dakle, svi koji ne žive u samim zidinama u Dubrovniku, ne žive okolo Lapad, Gruž, Župa Dubrovačka, Konavle, sve to zapravo dođe u grad,
na te važne adventske datume, na Badnje veče i na Staru godinu, da bi se kolendalovalo, da bi se družilo i da bi se naravno išlo na misu, na ponoćku. Da. Vratit ćemo se još možda dijelom, s obzirom na zanimljivost vašeg života u te rane godine i izvan božićnog vremena, kako je bilo odrastati među onim zidinama. Znači, već je tada turizam bio ono što je bilo, jeli, možda specifičnije za Dubrovnik nego za druge krajeve. Da. Ma, mislim, ja uvijek govorim da je privilegija rodit se u gradu kao što je Dubrovnik, jer na neki način si predodređen da se baviš nekom vrstom umjetnosti, jer jednostavno je to takav grad koji te profilira na taj način. A osim toga, ja sam evo odrasla u obitelji gdje su mi svi bili zaposleni u kazalištu. Moja majka Lidija Martinović, ona je inspicijent kazališta Marina Držića. Moj otac je bio prvak drame kazališta Marina Držića. Na Dubrovačkim ljetnim igrama je nosio glavne uloge i jedan je u svakom slučaju od najvećih hrvatskih glumaca. Dakle, odrastući u toj obitelji, jasno da si predodređen u to kazalište. Ja sam djetinjstva provodila na tim probama, zanimalo me. I onda sam se zarazila mirisom tog prekrasnog starog kazališta. I do dana danas me ta ljubav na neki način nije napustila. I vjera u kazalište kao medij kojega neće uništiti nikakva moderna audiovizualna sredstva, niti sve drugo, jer kazalište ipak ostaje riječ onoga trena samo onda pred publikom koja je samo onda. Dakle, kazališni čin je neponovljiv, što kaže Šekspir, prodrhti svoj sat i ne čuje se više. Dakle, taj glumac toga. Dakle, već druga predstava, ako je i ista koju igrate sljedeće večer, nije jednaka onoj prvoj. Dakle, to je i nekako bogatstvo i to je nekakva ljubav. I tako se ljubav u djetinjstvu rodila moja za kazalištem. I znam da sam još u vrtiću, naravno, se angažirala, stalno nešto recitirala, pjevala. A onda prvi su me pozvali kad se radila Hasan Aginica, djelo Milana Ogrizovića. I tamo devet imaju godina dvoje, imali? Ja sam onda imala, recimo, mislim, šest, sedam godina, da igram ovu malu Fatu i prvi moj tekst izgovorim na bilo kojoj sceni, to je kazalište Mirjana Držića, bilo je: "Nije ovo babo Hasanaga, već Dajđa Pintorović beže." I ja sam sad mislila, ali pošto je taj redatelj to izrežirao, da iza kulisa te neke kule koja je bila, s koje se Hasanaginica baci, ja sam mislila, ako se ja popnem na stepenice visoke, da će se mene tako i bolje vidjeti i bolje čuti. Ja sam tražila od ovih scenaca u kazalištu, stavite mi te ljestve da se mogu uz njih popeti i to vikati. Tako da, taj je moj prvi angažman, naravno i sa našim poznatim Đelom Jusićem, prvim malim raspjevanim Dubrovnikom gdje sam imala čast kao djevojčica isto nastupati. Taj mali raspjevani Dubrovnik bio svake nedjelje u kazalištu Marina Držića. I najveći poklon kod bi te nedjelje osvojio nagradu kao najbolja pjesma i najbolji pjevač, glasala je uvijek naravno publika, bi dobio najveća nagrada, je bila jedna velika kraševa bombonjera. Dakle, ovo je bombonjera u kojem su bili, dakle, iste bajadere koji dan danas naš dragi Kraš proizvodi. Ovo je sad reklama, je, ali stvarno, evo, oprostit ćemo. Ne radi se reklama, ne radi se o reklami, radi se baš o duhu i o toj skromnosti. Dakle, dobiti i tako u nešto, to je bilo stvarno u to vrijeme fantastična stvar. Dakle, poslije sam naravno u klasičnu gimnaziju išla nakon osnovne škole i tamo sam se pridružila studentskom kazalištu Lero, iako nisam bila student, ali oni su me pozvali u dva projekta i tako sam u drugom projektu dobila glavnu ulogu Aristofanove Lizistrate koji smo izvodili isto na sceni kazališta Marina Držića, i to je sticajem okolnosti. Naš veliki redatelj Joško Ivančić je onda bio u Dubrovniku, Boško Violić i Ivica Kunčević, koji je sa cijelom mladom ekipom stvorio zapravo zlatno dobra kazališta Marina Držića, doveo cijelu generaciju glumaca i on kao redatelj došao. Napravili smo tu Lizistratu, on je bio kao supervizor
i nakon toga su mi oni kao profesori tada na Akademiji za kazalište, film i televiziju, u to doba se tako zvalo, danas se zove Akademija dramske umjetnosti, su mi rekli pa ti moraš svakako doći na Akademiju na prijemni ispit. Ja sam onda bila treći razred gimnazije i završivši četvrti razred gimnazije, logično je bilo da idem na taj prijemni ispit i naravno došla sam s monologom netom spomenute Aristofanove iz Istrate i s drugim monologom ide iz Vojnovićeve Tarace, dakle s nečim i Ujevićevom pjesmom. I naravno prošli ste. Da. Naravno, je li bilo... ušla sam u širi izbor i onda je bilo jako napeto jer imate jedno desetak dana radite sa profesorima na akademiji i uđete onda nakon tog užeg izbora, onda definira se i nas je samo zapravo 7 te godine prošlo od 250 prijavljenih. Dakle, uvijek je bilo to teško, gusto. Ali mislim, onaj koji je pokazao talenat, taj je doista i prošao. I vi i brat ste krenuli glumačkim stopama, nije ni čudo, naravno, iz koje obitelji dolazite. Koliko vam je to bila olakšavajuća ili otegodna okolnost što je vaš otac doista poznati, afirmirani glumac? Da, što se tada... tiče toga što je on bio poznati, afirmirani glumac, to mi nije donijelo nikakve privilegije, ni u kom smislu, od akademije nadalje. Dapače, čak mi je kontru, moj otac nije u ono vrijeme, znate, bilo popularno imati oca koji je prošao što je prošao moj otac. On je između ostalog prošao Blajburg. Da. On je bio iz četvrtog razreda gimnazije, cijele ta dubrovačka gimnazija su svi mobilizirani u Hrvatsku vojsku. I nakon obuke u Varaždinu, završio je na Blajburgu, prošao je čak nakon toga križni put, sticajem okolnosti, on svjedoči tome što je meni beskrajno drago, kako je na tom njegovom putu 3 puta zapravo osjetio direktno Božju ruku koja ga je izvukla i spasila mu život. Sad bi bio dug taj put da pričam o toj njegovoj sudbini. Uglavnom, on je tu priču meni ispričao još dok sam bila mlada, kad je on smatrao da sam dobila izvjesnu zrelost da to mogu u životu vrednovati na pravi način, živeći naravno u zemlji u kojoj smo se tada živjeli, koja se zvala Jugoslavija, ali nije baš, vjerujte mi, bilo popularno biti kćer Miše Martinovića. On je bio i u zatvoru poslije. Bio je u zemljičkom zatvoru, da, jer su ga opet, Bos je prošao u Bosnu, računajući da dođe do svoje majke u Dubrovnik, koja je sama, sin jedinac, muž je umro dok je bila trudna sa mojim ocem i tako, to je jedna tako priča, baš za neki film, za roman ili za roman. Sve je to prošao, on je bio prvi do crte koji nije bio strijeljan. Poviše njega, petoro ih je strijeljeno, on je bio ispao taj šesti, dakle, to je njegovo svjedočenje o drugoj, to Božoj ruci, trećoj. Kako moja baba bila poduzetna žena koja je držala sama hotel u toj kući u kojoj smo im kasnije živjeli, u ulici Nikole Boždarevića, a i njezini su bili bogati trgovci Kisić i Župe koji su dobro stajali, pa je ona otvorila onda taj hotel kao samohrano, kao ženi u to vrijeme, nimalo to nije bilo lako. Tako je bila spretna dočepat se Sarajeva, podmičivati i tako. I sticajem okolnosti u vlaku je srela čovjeka ne znajući da je on zapravo u Zenici kao šef toga zatvora gdje je moj otac dobio osuđenje na 16 godina zeničkog zatvora. I ona je bila u Udovičkoj župskoj narodnoj nošnji. To je kraj Župa i kraj blizu Dubrovnika. I on je tako u istom vagonu se trefilo da sjede. Nije ni to slučajno, to je treća Božja ruka. I ona je ispričala što se sve događalo s njezinim sinom. Eto da mu ide. On nije ništa na to rekao, uopće se nije predstavio koji što je. Uglavnom, nakon toga, mome ocu je smanjena ta kazna. Da li je taj čovjek koji je bio u vlaku prepoznao neku svoju majku u mojoj babi Perici,
Ne znam što se dogodilo, koje prosvjetljenje. Uglavnom, njemu su smanjili, odležao je 3 godine i tako je, sticajem okolnosti, on počeo glumiti u zeničkom zatvoru, jer je on meni rekao, pa ja nikad nisam bio u boljem društvu. To je bio intelektualni vrh Bosne i Hercegovine i Hrvatske u tom zeničkom zatvoru. Odali je Nametka spomenuo još puno imena koji dan danas znače. I nekako, igrajući tamo, dakle, prvi put je pripremao predstave. Došao je kasnije u Dubrovnik, naravno s gubitkom građanskih prava, potpuno. Nije mogao upisati nijedan fakultet, ali bez obzira na to, po nekoj vezi upisao je pravni fakultet u Zagrebu. Pa su ga skužili na drugoj godini da nema građanska prava, pa su ga vratili u Dubrovnik. Opet moja baba poteže svoje veze sposobna i nađemo u građevinaru, jednoj građevinskoj tvrtki posao. I tako nekako se to istoleriralo da on to tamo radi sa... I onda u kazalištu Marina Držića, koji je bio poluamatera, poluprofesionalac u to vrijeme, je se pojavila potreba za novim glumcem i gospodin Mato Baković, koji je kasnije bio asistent u kazalištu Marina Držića, je bio s njime zajedno u Zenici, a tog glumca je nekako štrajfao autobus i nije mogao igrati. Bio je ozlijeđen, u bolnici završio i rekli su, pa to je... On se sjetio, pa tu je Miše naš Martinović izgrade igrao to istu ulogu u Zenici, u zatvoru. I tako je moj otac odigrao tu ulogu u kazalištu Marina Držića i poslije ga je po dekretu, on imam spremljen za vječnu uspomenu taj papir koji je dekretom moj otac prebačen sa mjesta iz građevinske firme Građevinar po dekretu u kazalište Marina Držića na plaću. Evo. Dakle, priča je nevjerojatna. I onda je jedno vrijeme on bio baš u dramskom kazalištu Gavela, jer ga je pokojni Branko Gavela, po kome moje sadašnje kazalište u kojem sam ja u stalnom angažmanu, ga je pozvalo i on je došao u Zagreb. Međutim, već je on s mojom majkom bio oženjen, računaju dobit ću stan, međutim, nije to baš tako brzo išlo. Ja sam se rodila i moja mama njemu rekla, ja ću te, neću biti sama bez tebe, ja ću se... I tako je moj otac, nakon godinu i po angažmana Gavele, vratio se u kazalište Marina Držića, nije ostao u Zagrebu. I tako sam se ja rodila u Dubrovniku i nevjerojatan je taj neki krug koji se zatvorio. Ja sam bila dugo slobodnjak, dakle, slobodni dramski umjetnik, što znači nemaš stalnu plaću, nisi nigdje u stalnom angažmanu, nego si svugdje po cijeloj Hrvatskoj. To ima svoje prednosti, naravno svoje velike mane, ali eto tako ja završim 2006. u tom kazališnom stalom angažmanu gdje je motas tamo valjda trebao biti. Da tako kažem. Dakle, krug se na neki način zatvorio. Evo, dočekat ću mirovinu za 2 godine u tom istom kazalištu, mom dragom kazalištu, dramskom kazalištu koje nosi Gavelino ime. Da. Koje su sad prednosti, kažete, najveći dio vaše karijere ste proveli kao slobodna umjetnica? Da. Prednost toga je što... Što imate slobodu, naravno. Tako je, sloboda je nešto što je Dubrovnik nekad plaćao zlatnim dukatima Turcima, samo da je očuva. Sloboda je stvarno najveće blago i zlato, ali u ovom našem poslu sada i nije to, nije taj slučaj, jer, kako bi rekla, to slobodno tržište na kome se pozivamo, zapravo kod nas ne postoji, nije veliko, mi smo mala zemlja i sva ta gostovanja gdje ti možeš gostovati, gdje zapravo ti centri za kulturu za svoje hladne pogode ne pojedu taj novac da ne mogu ni dovesti neku predstavu, a trebaju se pokriti i putni troškovi i honorari kakvi takvi uvijek jadni, jeli, glumcima. To je prosto neodrživo. A ja sam propustila, recimo, da nisam bila u stalnom angažmanu, kontinuitet nekih ansambl predstava. Ako sam bila prisiljena ipak raditi neke manje predstave s kojima možeš se pokriti, kao što danas to mnoga nezavisna kazališta rade. Evo, ja trenutno sjedim baš u vijeću za dodjelu sredstava nezavisnim kazalištima i baš ja cijelo vrijeme mislim kao slobodnjak na te naše mlade glumce i na ta nezavisna teatra, koliko je to zapravo teško.
A prednost je naravno ta sloboda, s druge strane je ja preporučam sigurnost kontinuiteta glumačkoga i plus mirnije ti radiš kad si negdje u grijanome prostoru, negdje u stalnom angažmanu i kad si koncentriran na to, a ne samo na golu egzistenciju gdje ti svaki mjesec krećeš od nule. Nije to jednostavno, kao što nije jednostavno, naravno, ne samo u glumačkom, nego u drugim profesijama. Evo, i zato ja, koja sam trenutno na čelu Hrvatskog društva dramskih umjetnika, uvijek se trudim i brinem za te mlade ljude, preporučujem gdje god mogu, doista se posvete kazalištu, da naprave neke uloge, da ih neko vidi i da ih primi u stalni angažman. Vratit ću se još kratko malo tom Dubrovniku. Dubrovačko ljetne igre, prestižno je igrati. Naravno da ste vi zaštitno lice, ako mogu tako reći. Pa ja mogu reći da sam bila zaštitno lice sa politikom zadnjih 4-5 godina takvih igara kao što one jesu. Meni je to na kraj srca, što bi se reklo, bez obzira, meni je to žao i vidim ja se razdirem gledajući te predstave koje se događaju na tim dubrovačkim ljetnim igrama. Dakle, ja ne mogu govoriti lijepo kad nešto nije dobro. Ja uvijek kažem, i to me koštalo u životu, kad nešto jednostavno je neprihvatljivo i tematskim načinom rada, što ne zadovoljava visinu dubrovačkih ljetnih igara koje su imale nekad. Mislim da bi u najmanju ruku taj doseg trebao biti i danas, kad imamo svoju slobodnu hrvatsku domovinu i kad možemo imati repertoar onakav kakav mi želimo i na način kakav mi želimo. Što se događa? Je li to neka silna komercijalizacija? Je li to ipak politikanstvo? Ne, ne. U ovom slučaju se ne radi ni o komercijalizaciji ili ni o politikanstvu, nego jednostavno mislim da to vode trenutno krivi ljudi. To izravno kažem, jer stojim iza toga, vidjevši rezultate ovogodišnjih igara gdje sam ostala beskrajno razočarana, jer neko ako radi samo predstave da popljuje sve moje vrijednosti, da popljuje moj grad, da popljuje Dubrovačke ljetne igre, nešto što je i moj otac i Izet Hajdarkođić i Tonko Lonza i Neva Rošić i Fabijan Šovagović i Milka Podruko-Kotović i Neva Rošić i svi velikani hrvatskog glumišta gradili, onda ja to govorim sad ne toliko iz stava predsjednice Hrvatskog društva dramskog glumišta, nego mene osobno i moga grada. I to me beskrajno muči, beskrajno mori noćima, zbog toga ne spavam i ne znam ko je dao tim ljudima takvo povjerenje da vode jedno takav najbitniji festival u Hrvatskoj, kazališni festival u Hrvatskoj. Dakle, on je i glazbeni. U glazbenom dijelu je bilo tih iskoraka vrhunskih umjetnika, ali ne, kad se razmišljam, svaki koncert je bio vrhunski koncert. Dakle, i to nije vraćeno na taj nivo, nijedne opere ove godine nije bilo, nijednog. Balet je jedan gostovao iz Splita, ali recimo naša prva nacionalna kuća nije gostovala Hrvatsko narodno kazalište ni s jednim baletom. Bile su dvije gostujuće predstave koje su bile najbolje u prošloj sezoni, evo to jedino je što je bilo dobro, ali ove nove predstave koje su se radile se ko što je većina predstava, nažalost, u Hrvatskom teatru danas, a to je pljuj svoje, pljuj domovinu, pljuj Hrvatskoj vojnika, pljuj po crkvi, po vjeri, a ni ove Europe, ni nas ne bi bilo dana danas i ne bi imali ovu državu da nije bilo i te crkve i te zapravo i te Europe koja je sazidana na kršćanstvu. I jedino će se takva sačuvati ako nastavi tu tradiciju, kao što ćemo se mi sačuvati jedino ako znamo to cijeniti. Ja sam jedna od rijetkih, nažalost, imam moj koji kad dođe u poziciju nekog intervjua, nije to baš tako često jer ne zovu vas, zovu neke druge, ja? Da kažete da se očitujete o tome, ja govorim glasno, jasno o tome i mislim da se te stvari trebaju popraviti. Ove godine 70. Dubrovačke ljetne igre, dakle 70. po redu. Mi ih moramo napraviti da to bude doista najbolji hrvatski festival. Jer ima, uvijek ja kažem, ima dovoljno novaca, samo nema dovoljno pameti, ni ukusa. Da. Što radi se za strance, radi se za one koji će se to ljeto slučajno naći u Dubrovniku, ne zato da bi ostavili... Ne radi se čak ni za strance. Stranci bi došli pogledati i hrvatsku modernu
Zašto se ne napravi Ivo Vojinović, Dobrovačka trilogija? To se mogu danas se presuje titl napraviš ili čak je Krešo Dolenčić kad bio intendant je nabavio slušalice, bilo je prevođenje Kvinocija našeg koji Joško Ivančić napravio na Lokrumu, koja je jedna od antologijska predstava Dubrovačke etnih igara koja je mogla ići do dana danas. Zašto se to skida? Treba predstave koje valjaju ostaviti i da pače ponuditi strancima po vrhunskim hotelima da dođu na te predstave, da upoznaju i hrvatsku kulturu. Dakle, Dubrovačke etne igre trebaju biti zapravo najbolje, to je festivalski dramski ansambl. Dakle, ti si u poziciji da odabereš najbolje hrvatske glumce, dakle iz cijele Hrvatske da ti igraju, napraviš najbolju podjelu, najbolji komad da svoju baštinu i svoje pisce afirmiramo, i pa čak i neke naše mlade pisce, ali trebaš imati Šekspira jednog Držića u svakom slučaju, ili Gundulića, ili Iva Vojinovića, nešto što je tradicija. I to mi moramo nuditi. Po tome smo mi prepoznatljivi. Pa, a ovo je i godina europske kulturne baštine ove godine. I baš me zanima što ćemo mi baštiniti na tom planu u kazalištima svima u Hrvatskoj. Ja mislim da bi trebali. Da ne ispadne samo da ostaje sve na kolendama, na jaslicama, na, kako bi rekla sad kad smo već dotičemo Božić, razumijete, a da nešto trajno, da ne budemo u svijetu samo prepoznati, hvala dragom Bogu, ovaj nogomet i ovi nogometaši su osvjetlali obraz, pa imamo svaki dan mladih naših ljudi, srednjoškolaca, dakle studenata završeni koji osvajaju medalje po svjetskim natjecanjima znanja. Pa mi smo jedan genijalno talentirani narod koji mora ostati tu na svojoj zemlji. Nešto... Pa, ja ne znam zbog čega se to događa. Kao da je ukleto, kao da su krivi ljudi na nekim krivim mjestima, da to sve se ne može objediniti. Mi ne smijemo dozvoljavati da na ljudi selene. Pa po bratinstvo grada u kojem smo sada i moga Dubrovnika, meni je to najljepša stvar na svijetu. To je za mene, što bi uvijek rekao, po bratinstvo lica u svemiru, zahvaljajući divnom gradonačelniku Ivanu i našom Matu, nek im Bog da zdravlje, želim i sreće za ove blagdane, da spoje ta dva grada, ali da ne ostane svi da naša, recimo Dubrovačko-neretvanska daje mandarine, a Vukovar nama jabuke, ne samo na tome, nego to treba biti na jednom višem nivou i jest i krenulo je i ja želim da se to nastavi i moj dragi kolega Joško Ševo koji je došao sa mnom tu, naravno, koji svaki godine u Vukovar i ja ćemo nastojati dok smo u Hrvatskom društvu dramskih umjetnika baš napraviti nešto više za ovaj grad i u tijeku festivala glumca ove godine koji je drugan ili prva, kako god ne bi rekla koja je prva ili druga, imamo dvije važne manifestacije, to je dodjela nagrada Hrvatskog glumišta koji je nedavno iza nas, sad je bila 26. i slijedi nam sad u svibnju mjesecu festival glumca koje se svi veselimo. Da, ali nekako uvijek imamo mi osjećaj zato što se događa tu na istoku Hrvatske kao da drugi dio Hrvatske ne zna za njega. A kako ne? Zna itekako. Zato što, recimo, je to jedini festival gdje doista posvećen u tih 20-ak glumcu, posvećen glumcu i 20-ak predstava se dovodi. Ti u tri moraju biti dječje. I to je presjek dakle, kazališne tako, godine, je li tako? Tako je, prosjek kazališne godine, ali dolaze kazališta. Jedinstvena prilika da dođu kazalište iz Dubrovnika gostovati, iz Mostara, iz Pečuha, iz Splita, Rijeke, Zadra, Šibenika, bilo koje Zagreba, Varaždina, Osijeka. Mislim, to je ta prilika. Naravno, ovi su izborniku koji po svom ukusu uvijek odaberemo nekoga u koga moramo imati, u koga imamo povjerenje. To ćemo napraviti ove godine, koji će doista donijeti ovdje u našu dragu Slavoniju najbolje predstave. Kao što znate, taj festival, da se ne poljanim, to vaši gledatelji znaju da je u pet gradova. Ove godine nam je Otok grad domaćin, a one sljedeće godine je Vukovar. I spremajući se za to, stvarno
Spremamo se naravno ove godine i za Otok, a za Vukovar posebno moramo podići to na jedan veći nivo. Idu neka nova vremena, moramo biti i svake godine sve bolji i bolji. Predlažem gospođu Perce kratak samo predah uz reklamne poruke pa se vraćamo u emisiju. Može? Može. Tsunami niskih cijena koju svijet nije doživio. Veliki izbor papirne konfekcije, dječjih pelena, higijenskih uložaka i pasta za rat jestenine Gondola. U trgovinama Patričar cijene bez konkurencije u Hrvatskoj. Gradite, renovirate ili samo mijenjate stolariju? Onda ste na pravoj adresi. Grad Eksport, desetljećima vodeći proizvođač PVC prozora i vrata, kao i dekorativnih panela za ulazna vrata od PVC-a, aluminija i HPL-a. Grad Eksport. U srcu uzgajališta visokotrofejnih grla jelena lobatara i muflona i obitavalištu srna i divljih svinja, u prelijepom okružju stoljetnih hrastika, izdiže se lovački dom Kunjevci. Pogodan za obiteljske izlete, lovno streljaštvo i komercijalni lov. Ovaj luksuzno opremljen mini hotel nudi lovačke i slavonske specijalitete. Dođite i osjetite svim čulima. Prvoklasni materijali iz slavonskih šuma jamče vam vrhunsku kvalitetu. Namještaj za poslovno i kućno okruženje, dizajn po mjerama i željama kupaca. U ponudi imamo i opremanje objekata, kalupe i parkete. Sve što zamislite možete pronaći kod nas. Vaša Twin drvna industrija. Poštovani gledatelji, vraćamo se Presici. S nama je Perica Martinović, predsjednica Hrvatskog društva dramskih umjetnika, kazališna, filmska, televizijska glumica. Gospođo Perice, puno smo mi toga sada rekli. Mi smo toga dotaknuli, sati bi nam trebali da bi to... Ali bit će prije. Slažem se s vama. Spominjete stalno Hrvatsko društvo dramskih umjetnika. Rekli ste na početku da ste dobili tisućitog člana. 1100. Da. Onda sam za 100. Dobro. Što društvo može učiniti za jednog glumca? Posebice za nekog mladog. Je li vama kad pomoglo? Apsolutno. Ja kao, rekla sam da sam gro života provela kao slobodna dramska umjetnica, on the road, imala sam status i samostalnog umjetnika, što znači ipak da imate, recimo, skrb za svoju zdravstvenu knjižicu, da vam idu godine staža i to sam imala odmah od 1978. godine kad sam diplomirala. Danas i dobiti taj status slobodnog dramskog umjetnika nije lako i nije jednostavno. Prvo trebate postati član Hrvatskog društva dramskih umjetnika i onda član samostalnih. Ja svim mojim mladim glumcima koji završe kažem da je to bitan i pravi put. I naravno, im ne mogu reći, nije sam sad bitne da snimate te serije jer to je njima egzistencija, ne mogu se svi primati u kazališta. Ja im preporučam da gdje god mogu da rađe rade prvo u kazalištu i preporučam im, pa ne morate baš svi ljudi moji ostati u Zagrebu. Nije, Zagreb se... To isto nešto malo krivo se događa, da se Zagreb zapravo postoji kao jedini centar. Već je ljudima teško, pa i u našoj struci, otići recimo u Dubrovnik ili otići u Split ili Šibenik, Pulu. Ne znam zašto ne, za mlado ili u Osijek, recimo za mladog glumca po meni ili Viroviticu, evo da ne preskočim Varaždin. Imamo puno divnih kazališta i mislim da je za mladog glumca najvažnije da igra. Ja im kažem, najbitnije vam je da vam to kazalište u koje odete bilo gdje, u našoj lijepoj, ponudi što ćete vi igrati te godine. Ako imate jednu glavnu ulogu, drugo sve manje, to vam je fantastično za početak. Bitno je da ostanete u zanatu, jer ovo ipak
sav talent koji čovjek ima zapravo je rad nešto posebno što vas čini zrelim glumcem i iskustvo je nešto što je što neprocjenjivo, naravno. I jasno, mi ispred Hrvatskog društva dramskih umjetnika poduzimamo sve ove nove mjere, apliciramo za europske fondove za mlade, ali nažalost iz nama potpuno nepoznatih razloga nismo prošli. Čak smo imali namjeru, ako prođemo, napraviti s mladim glumcima kompletan projekt od teksta mladih pisaca, uključiti scenografe, kostimografe, sve mlade i izvesti to baš na festivalu glumca u Vinkovcima, u Vukovaru, u Županji, te izvesti naših mladih. Evo, međutim, trudimo se na sve strane uz dragog mog prijatelja Joška Ševa i sve naše drage članove upravnog odbora i moje drage kolege koji posvete dio svog slobodnog vremena zapravo Hrvatskom društvu dramskih umjetnika, jer mi svi to radimo za 0 kuna. Dakle, iz neke ljubavi prema ovome zvanju, prema budućim generacijama kojima želimo pomoći, dovode se mladi ljudi tu, Akademije dramske umjetnosti dolaze tu na festival glumca. Nezaobilazno prolaze i Vukovarsku bolnicu i Ovčaru i cijelu tu priču, jer mislim da je to jedan dio naše povijesti koji u njihovom poslu, koje moraju znati, jer bavimo se poslom gdje moramo znati gdje smo, tko smo i što smo. A i ne samo u tom smjeru, ja sam rekla prva što će meni najveća soba u prostoru Hrvatskog društva dramskih umjetnika. Ajmo raščistiti tu sobu i dati je nezavisnim grupama, mladim glumcima koji nemaju krov nad glavom, i slobodnjacima, dakle, da dođu i da tamo od prve čitače probe naprave svoje projekte. Jeste učinili to? Jeste ustupili svoj ured? Naravno, da jesam. To je još pred 3 godine jer sam uletila u zadnje 2 godine mandata Borisa Svrtana, koji je u tom trenutku bio ravnatelj Gavele. I na moji kolege na skupštini, dakle kolege iz cijele Hrvatske, su me zamolili da li bi ja sad se prihvatila toga mandata da završim sve ono što smo počeli. I u FIJ, međunarodnoj organizaciji, gdje imam divnu suradnicu, moju kolegicu, koja isto naravno radi sve to isključivo zbog ljubavi, Anu Mariju Vrdoljak, našu dragu Mariju Filipović-Tajnicu, našu Gogu Skalak, bez koje je bilo nezamislivo i nezamislivo uopće sva ova događanja, jer ona je stvarno tamo dugo i drži to naše, jer mi moramo ipak raditi svoj posao, odraživati svoju plaću u Gaveli ili već gdje smo. Joško na akademiji i tako. Evo, veselimo se i ovogodišnjem festivalu i evo, što napraviti za mlade, ono, rečim, otiđite izvan, nije Zagreb jedini centar. Centar je tamo gdje si ti i gdje možeš razvijati svoj duh, svoje umjeteonstvo, što bi rekao moj Marin Držić. Prema tome, Dubrovniku fali mladi glumaca, evo, nekim to bude poruka. Vjerujem i drugim kazalištima od Osijeka, Virovitice, Šibenika, Splita. Sigurno. Vrijeme brzo, jako brzo leti. O društvu bi se mogli jako puno, da, još bi mogli doista govoriti. To će biti prilike. To ćemo neki drugi put. Još kratko vama, pa ćemo kraće odgovore. Koja je vaša uloga vama najdraža? Pa uvijek se čovjek veže za neke uloge iz mladih dana. Recimo uloga Pavle u Sutonu u Dubrovačkoj trilogiji. Uloga Ide u drugoj postavi, u trećem dijelu trilogije, isto Vojnović. To je sve ono što je meni moja literatura, gdje sam nekako na terenu doma. Onda mi je jako draga bila Navještenje, Paul Claudel, to je klasik, jedan, to je dosta ovako komad u doticaju sa vjerom, ali jako snažni klasik koji se dugo u našem kazalištu, ne znam zbog kojih razloga, nije radio. Tu sam ja igrala Mara, to je Violeni Mara su dvije zločeste, ova je zločesta Mara, Violeni kao dobra sestra, ali na kraju sve se i riječ je tijelom postala i prebivala među nama. I
Možda bi s tim trebalo, ne znam. Možda završiti. Završiti ovaj naš razgovor jer smo se opet vratili, kako je nevjerojatno koji je to ovaj krug koji se sam po sebi zatvori. Evo ja samo mogu čestitati. Pa, svakako želimo završiti u božićnom opet duhu i dat ćete neku božićnu poruku, ono što vi želite i kako vidite evo, i ovaj Božić i sve ostale. Pa evo, ja, sad jedna lijepa riječ koja traje već par godina, to je čestit Božić, doista je to lijepa riječ. Ja vama i vašim gledateljima želim doista čestit Božić, provedite ga u krugu familije. Provedite ga u duhu Božića. Rodio nas se Isus, rodio nas se Spasitelj. Ovaj život, svi smo u prolazu, prema tome treba misliti o čovjekovoj neuništivoj duši i o duhu. I više se skoncentriramo na to. Drugo, skoncentriramo se na ljubav, jer nas to Bog uči. Da ljubimo ne samo bližnje svoje, nego sve ljude oko nas, bez obzira što su nam napravili i zlo. Moramo biti jači od toga, mržnja nas samo ubija, a ljubav nas uzdiže. I ko što bi moja baba Pere rekla nekada meni, a kaže Pere moja, želim ti puno zdravlja, puno zdravlja. Ja sam mislila, ma što to baba meni priča, pa kako ga zdravlja, pa evo ja sam poželila ovo, pa sam poželila ono. I sad kako dođeš u neke zrele godine misliš, kako je moja baba Pera imala pravo i zato vašim gledateljima želim u novoj godini puno, puno zdravlja, ljubavi, ljubavi, evo, i da se ostvare snovi koliko je to moguće, a našoj dragoj Hrvatskoj, da svi mladi i svi ljudi ostanu tu i da imaju posao i da imaju od čega živjeti. A mi se svi zato, svak u svom malom segmentu života mora za to pobrinuti. Imamo najljepšu domovinu Hrvatsku, imamo najljepšu zemlju na svijetu. I to nam je baš Bog dao. Hvala vam lijepo za ovaj razgovor i mi vama također želimo evo, sve ovo što ste vi poželjeli nama. Lijep Božić, uspješnu novu godinu i do nekog sljedećeg susreta. Lijepo vas pozdravljamo. Ja lijepo pozdravljam sve vaše gledatelje. I doviđenja. Doviđenja. Poštovani gledatelji, doviđenja do sljedećeg susreta, sljedeći tjedan u isto vrijeme u Novoj Presici. Poštovanje.